pravo uređuje one odnose koji nastaju među ljudima u procesu razmjene dobara i usluga. Obavezni ili obligacijski odnosi ili jednostavno obveza, latinski obligatio, predstavlja pravni odnos između dvije stranke na osnovu kojeg je vjerovnik, kreditor, ovlašten zahtijevati od dužnika, debitor, određenu činidbu uz prijetnju sankcijom obveznog prava. Osnovni elementi obveznog odnosa su subjekti, vjerovnik i dužnik, sadržaj, prava vjerovnika i obveze dužnika, predmet, činidba, te izvor obveze, pravno relativna činjenica koja je dovela do zasnivanja obveznog odnosa. Obvezni odnos uvijek predstavlja odnos između određenih subjekata, to jeste određenog dužnika i određenog vjerovnika. Najčešće nastaje ugovorom. U ovom slučaju govorimo o ugovornim obvezama. Za razliku od njih, obveze koje nastaju iz nedopuštenih radnji, delikata, nazivamo delikatnim obvezama. Prava vjerovnika i obveze dužnika čini sadržaj svakog obveznog odnosa. Taj sadržaj stranke mogu slobodno odrediti ugovorima i prilagoditi obvezu svojim zahtjevima i potrebama. Zato odredbe obveznog prava spadaju u jus dispositivum. Predmet obveznog odnosa je činidba koju je vjerovnik ovlašten zahtijevati od dužnika, odnosno činidba koju je dužnik obvezao izvršiti vjerovniku. Rimski su pravnici označavali sadržaje obvezne činidbe terminima dare, facere i prestare. Dare je značilo prenijeti vlasništvo, prenijeti ili ustanoviti neko drugo stvarno pravo ili prenijeti posjed stvari. Facere, uključujući i non facere, označava svaku drugu činidbu koja se sastoji u dužnikovom činjenju ili propuštanju, dok se termin prestare najčešće odnosi na naknadu štete pričinjene neizvršavanjem neke obveze na dare ili facere. Ako dužnik ne bi ispunio svoju obavezu, bio bi kažnjen sankcijom obveznog prava, obvezom na naknadu štete ili na plaćanje novčane kazne. Vjerovnik je sudskim putem, odnosno tužbom, dobijao iz dužnikove imovine ekvivalent iz ostale dužne činidbe. Konačno, četvrti element obveze jeste izvor. Naime, obvezni odnos nastaje kada se dogode određene pravno relevantne činjenice koji služe kao izvor obveznog odnosa. U Justinijanovim institucijama izvršena je četverodioba izvora obveza na kontrakte, kvazikontrakte, delikte i kvazidelikte. Rimsko obvezno pravo sigurno je najvažnije pravno nasljeđe starog Rima, s obzirom da je ova grana ostavila najveći trag na moderne pravne sisteme. Ono predstavlja temelj modernih građanskih kodifikacija i općenito evropskog privatnog prava –